Danas je tužan dan. Tužan dan za ovo mjesto i tužan dan za cijelu Crnu Goru. Danas se sjećamo nedužno stradalih. Nedužno stradalih u NATO bombardovanju 1999. godine našeg Miroslava, Julije, Olivere, Milke, Vukića i Manojla. Ja sam danas ovdje došao prvo kao čovjek, a onda i kao predsjednik države Crne Gore, da odam počast sjenima ovih nedužno stradalih djece i ljudi. Kao država i kao narod, sjećanje je naša obaveza i odgovornost, jer ako se ne sjećamo, onda i ne postojimo. Zbog teške prošlosti koju smo imali, danas kao predsjednik države Crne Gore siguran sam da je jedina ispravna politika politika mira i prosperiteta. Želim na kraju da sa ovog mjesta apelujem i na poslanike u Skupštini Crne Gore i na Vladu Crne Gore da što hitnije donesu zakon da obeštete murinske žrtve i da barem na taj mali način se u ime države Crne Gore odužimo i bar malo ispravimo nepravdu zaborava koja je u našoj zemlji postojala u prethodnih 25 godina. Živjeli i u zdravlju se gledali.